Lijep pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u današnji dnevni divan. Donosimo vam kao i uvijek, nadam se, zanimljive teme. S nama su i zanimljivi gosti, tri su boka danas, ostanite s nama. Za početak ćemo razgovarati o općini Tovarnik. S nama je načelnik općine Anđelko Dobročinac. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i pozdrav i vama i svim gledateljima Plave Vinkovačke. Evo, lijepo je ovih dana u općini Tovarnik, dani općine. Dakle, kod vas je to veselo, kod vas se to proteže na više dana. Pa evo, hvala Bogu da su ove mjere sa koronom popustile, pa se možemo malo sada i opustiti i tako bahato nastupiti. Pa eto, da, nije godinama već bilo. Inače, jesmo mi i prije organiziralo se kod nas i na više dana. Mislim, to nam je prilika ovako, i su ljetni dani. Možda sad ono taman prije žetve da se ljudi opuste dok ne počnu ni pravi radovi. Mada i sad ima posla, jer uvijek ima posla za one koji hoće raditi, ali ovako to je sad jedna prilika kad je lijepo vrijeme da malo izađemo van i da se podružimo, malo poveselimo i tako. Započelo je s djecom, započelo je veselo, obilježen je Međunarodni dan djeteta. Pa da, to je jedna ajmo reći, neka nova prilika. Imamo dobru inicijativu, jer imamo udruge koje rade jako dobar posao, na što sam ja iznimno ponosan mislim, sad da izdvajam neku ne bi bilo u redu, jer stvarno svaka udruga je odradila svoje u čitavom sklopu i dana općine, ali eto, to je počelo s tim obilježavanjem Međunarodnog dana djeteta, koji je bio 1.6. ali smo mi u nedjelju, ali smo tad svi slobodni. Šta da kažem, bio je lijep dan i možda je malo bilo pretoplo, ali to je bilo roditeljima koji se trčali za djecom problem, ali ovako, eto, ja mislim da je bilo jedno jako lijepo druženje i sigurno ćemo do godine ponoviti. Evo, započeli smo s tom temom, dakle, djeca, mladi, kako je stanje u općini Tovarnik sada trenutno? Znamo svi da je, pa možemo slobodno reći, nedavno završeno popis stanovništva. Znamo svi kako se tu kotirala, nažalost, Slavonija. Kako je tu u općini Tovarnik? Pa šta da kažem, ne mogu ja tu biti presretan sa rezultatima popisa, ali to je ono što ja kažem, to je ono već što smo mi očekivali i znali. Znači, nije to nikako iznenađenje. Godinama smo gledali kako se krivo radi. U principu smo mi sami pisali strategije da će nas biti manje, jer onako to sad kažem više karikirano. Mislim, nemamo mi ništa od iščučavanja, nego trebamo jednostavno krenuti sa konkretnim mjerama, strategijom da se te stvari promijene. Po meni svaki taj neki dodatni sadržaj koji mi budemo imali u našoj općini će sigurno privući ljude. Mislim, ako moramo krenuti na zadržavanje, što nam je prvo, ali evo, ja čak i imam neki onako osjećaj da bi tu moglo biti pozitivni pomak u svemu. Nekako u posljednje vrijeme sve više ljudi se vraća, sve više njih dolazi iz inozemstva ponovo u svoju rodnu Slavoniju i to nas veseli. Dakle, dani su općine, bit će i dan općine 13. lipnja. Mlad ste gradonačelnik što godinama, ali i mandatom. Godinu dana je prošlo od kako ste postali načelnik. Kakvi su vaši dojmovi, kako je protekla godina? Sad sam progutan. Pa ovako je, što se samog tiče ovih godinu dana, mislim, novo iskustvo, nije ništa što nisam očekivao, jako puno posla ima, projekata, pripreme, radimo na dosta toga, malo je to ono kad dođeš novi, onda se mijenjaju neke strategije, nismo imali baš neki previše započeti projekata, mislim, što zbog razno raznih razloga, ali eto sad idemo dalje, pripremamo puno projekata i krenit ćemo graditi tu neku infrastrukturu, što ono za mlade, za stare, za djecu. Pa ima, da, znači imamo nedostatak, recimo sportska dvorana u Ilači, znači gdje je škola u Ilači, jednostavno nema adekvatne uvjete za odvijanje nastave, što se to ono godinama nije rješavalo, to moramo, to nam je jedan od glavnih zadataka, prioriteta. Isto tako vrtić imamo, mislim, žalostno je što kažemo, imamo malo djece, ali imamo još manji vrtić, to je onda ono baš stvarno što je neki nonsens, pa radimo isto na tome, znači to nam je ono, to su neki prioriteti.
domovi kulture i ono što se financira sredstvima Europske unije i naše vlade, mislim, mi ćemo to sigurno ići graditi. Mislim, čak i tu nam nedostaje prostora i to uvijek neke naše udruge nemaju adekvatne prostore da bi mogli, recimo, KUD nema prostor gdje može staviti svoje nošnje, a imaju stvarno hrpu instrumenata, opreme, nošnje. Tako da i to moramo graditi. Sportski tereni, dječje igralište, mi imamo jedno, dva dječje igralište, to je u sklopu škole, vrtića, mislim da je to jako puno je prostora, sad pogotovo na dolazećem razdoblju, nije da nas baš mazi, ima ova kriza sad i rat i to sve sigurno će malo utjecati, ali mislim mi se ne možemo svrtati na to, idemo se boriti koliko možemo da to osigura našim mještanima, da imaju te neke uvjete. Svakom je nešto zanimljivo, svako ima neke svoje želje, međutim mi ćemo gledati onako okvirno želje, mislim onako slušat ćemo sve i probat ćemo to povući što više i čak ona, ja kažem, jedna osoba ne može nešto promijeniti, nego svi ljudi kad se skupe, onda se neke stvari puno brže i lakše razvijaju i odvijaju, tako da imamo tim za sad. Evo kad smo oko toga, kako ste zadovoljni s timom, s ljudima oko sebe? Pa dobro je, gradi se tim, kažemo sad je godinu dana, malo se trebaju naviknuti ljudi na neki novi način ophođenja, uvijek su to neke promjene, ali sad je prošlo godinu dana, sad je to već lakše. Ja mislim da su svi naučili su i na mene i ja sam naučio na druge ljude. Spomenuli smo projekte, tu su uvijek naravno evropski fondovi, koliko vam oni mogu pomoći i koliko je važno dobro ih pripremiti, nešto malo smo o tome i prije emisije razgovarali, dakle važno je dobro pripremiti projekt. Tako je, da. Mislim sad, ta nova evropska perspektivno razdoblje od 2023. zapravo kreće do 2028. Mislim, tamo je naglasak, znači, zaustavljanje i iseljavanje iz ruralnih krajeva, znači, u cijeloj Europskoj uniji, tako da našli smo se u tome i mi tu imamo dosta dodirnih točaka, tako da ćemo sigurno imati mogućnosti. Znači, mogućnosti su tu. Naravno je da mi pripremimo projekte što kvalitetnije. Znači, ako to pristupimo ozbiljno, onda ćemo kasnije i ubirati plodove, znači, toga što smo napravili. E sad tu postoji što smo rekli, znači, neki otežavajući faktor gdje smo mi, znači, propustili možda pozicionirati se u nekom smislu, ali to nema drugo nego raditi na tome da se to promijeni, tako da ćemo, znači, mi pripremamo projekte, prijavljivat ćemo se pa ćemo vidjeti što više dati od sebe. Pa koliko vam je važna suradnja među općinama? Dakle, iznimno se često susrećete sa svojim kolegama iz susjednih općina na području Vukovarsko-srijemske županije. Kakva je suradnja i kakva je suradnja općenito sa županijom? Pa, ja sam sad godinu dana, ako je to od uvijek tako, uvijek je dobra, mislim, meni je dobra suradnja i sa županijom, znači uvijek u svakom trenutku imamo otvorenu vezu i za razgovore i ovako neke pomoći sa savjetima i konkretne pomoći. Isto tako i sa ostalim načelnicima, gradonačelnicima, gdje god je nešto zapnjeno, jednostavno međusobno smo stalno u komunikaciji, podržavamo jedne i druge, što je neko već prošao, savjetima djeluje dalje. Tako da, ja ne znam, za sad sam jako zadovoljan i sa kolegama, ali svima u županiji i sa vodstvom županije, sa županom. 13. lipnja, dakle, bit će svečana sjednica, prilika je to naravno da se sve do računa malo predstavi rad općine, ali i proslavi. Tako je, da, imat ćemo obilježavanje baš 13. koji je naš dan općine, to je inače rođendan našeg poznatog pisca pjesnika Antuna Gustava Matoša i koji je rođen u Tovarniku prije 149 godina, ali sad 13.6. će biti. Tako da taj dan ćemo imati svetu misu i samu svečanu sjednicu i poslije domjenak prigodnje.
Dakle, to što ste rodno mjesto Antuna Gustava Matoša na neki način, pa možemo slobodno reći da može biti i kao nekakva povoljna zvijezda vodilja što se tiče i turizma, ali i nekakvog možda znanstvenog centra ili primjerice već postoji Matoševa kuća u općini Tovarnik. Kako ona djeluje, što se tamo događa? Dakle, ona je zamišljena kao i ne samo kao dakle spomenik naravno Antunu Gustavu Matošu i njegovom radu, nego i kao na neki način dom kulture. Pa tako, čak i više. Znači, taj sam znači, muzej tamo u sklopu kojeg bi bila knjižnica i čitaonica gdje bi se ono proučavala građa, znači djelovala bi se s ove sa znanstvene strane. Međutim, to je došlo malo do zastoja, tako da ovaj, nažalost, jel, malo nam je kratka emisija da bi sad pričali o tome. Ovaj, u svakom slučaju, ja se nadam da će to uskoro krenuti, jer recimo jedna žalosna istina, to je, znači 1860. je Tovarnik imao knjižnicu i čitaonicu, a danas nam dolazi bibliobus. Tako da to je onako malo tužno za nas i nesretno. Ovaj, mi čak imamo izgrađen prostor, međutim nije priveden svrsi. I tu je nešto što ono, znači, fali i našim mještanima, a općenito ja mislim da čitava znači, hrvatska pa i evropska književnost zaslužuje da Matoš ima svoj dom, da znači ta rodna kuća njegova da bude dovršena, da se privede svrsi i da počne djelovati, znači da počne nam dolaziti posjetitelji. Evo, mi smo sad za pripremu 150 godina rođenja Antuna Gustava Matoša. Zajednički smo prijavili projekt prekogranične suradnje sa fondacijom Antun Gustav Matoš iz Beograda i gdje su i oni isto imaju prostor u Beogradu koji će opremiti. Ovaj, mi sad, nažalost, kako nemamo, pa ćemo postaviti neku interaktivnu ploču gdje ćemo moći te sve informacije o Matošu koje ćemo postaviti na javnu površinu ispred rodne kuće Antuna Gustava Matoša. Tako da, eto, ono, radimo onoliko koliko sad možemo, ali što se te strane, mislim, Matoš je naš, mi smo tamo. Znači, djelujemo, svako naše dijete zna da je Matoš rođen u Tovarniku i mi se nadamo da ćemo jednog dana stvarati nove Matoše, da ćemo iznjedriti. Evo, 150 godina je prošlo od rođenja, pa ko zna, jel, možda smo... tražimo ono, jer smo plodno tlo za taj... Ja vam to od sveg srca želim i naravno da općina Tovarnik dobije što prije svoju knjižnicu, općinsku knjižnicu, ali svakako i općina Tovarnik, ali i Antun Gustav Matoš to zaslužuje. I želim vam naravno da lijepo provedete ove dane općine i naravno Matoševe dane i hvala vam lijepa na današnjem gostovanju. Hvala i vama i lijep pozdrav vama i svim gledateljima. Do sljedećeg puta. Do sljedećeg puta. A mi nastavljamo dalje, a u sklopu dana općine Tovarnik, udruga roditelja, kao što smo spomenuli, Veliki za male i općina Tovarnik obilježili su Međunarodni dan djeteta u sklopu kojeg je bio postavljen Luna Park, besplatan za svu djecu, animatori, izložba lutaka, kao i besplatna okrepa za sve mališane. Kako je bilo? Pogledajmo. Puno dobre zabave za cijelu obitelj uz glazbu i veselje. Članovi udruge roditelja Veliki za male učinili su nezaboravnim početak dana općine Tovarnik u sklopu kojeg je organiziran i Međunarodni dan djeteta. Ovo nam je prvi ovakav događaj. Ideja nam je evo sinula sama od sebe i nadamo se da će to prerasti u jednu tradiciju da jedan dan u godini bude samo dječji dan. A tome se nadaju ne samo članovi udruge, već i oni najmlađi, zbog kojih je i organiziran ovaj bezbrižan i nada sve zabavan dan. Kako se zabavljaš danas? Super. Što si sve radio? Vozio se u lakicu, skakao na puhanca, vozio se na ringistu. Šminkat će nas, igramo se, vrtimo se i skačemo. Je li ti super danas? Da. Jer bi voljela da je tako svaki dan. Da. A nisu uživali samo mališani, već i oni nešto malo stariji. Jer postati princeza, Barbie ili zvončica, zabavno i zanimljivo kako malima, tako i velikima. Danas ću ovdje širiti veselje i radost čarolijom balona.
a uz balonske figure kao dar svakom djetetu, mališani su uživali i u oslikavanju lica, nogometu sa superjunacima, mini diskom kao i kreativnim radionicama sa princezama. Očekivanja ni manje ni više nego... Puno veselja, zabave, cike, vrištanja i ugodnog umora na putu kući i prepričavanju ovih naših doživljaja. 200-tinjak djece, ne sumnjamo, ponijela su kući samo lijepa sjećanja, koje će, nadaju se iz općine, uz pomoć udruga, nastavljati stvariti mališanima i narednih godina. Vrlo me veseli što ovim danima općine sve udruge će sudjelovati u našem ovom događaju i nadam se da ćemo tako nastaviti kroz iduće godine raditi. Veselo otpočelo obilježavanje dana općine Tovarnik, a tako će se, sudeći po planu i programu, i nastaviti kroz cijeli tjedan, jer Matoševi dani već su spremni za srijedu, kao i kino na otvorenom i koncert Sinova ravnice i Lidije Bačić, dok će idući ponedjeljak, 13. lipnja, biti rezerviran za svečanu sjednicu općinskog vijeća. Poštovani gledatelji, nastavljamo dalje, idemo u Babinu Gredu, nema sela nad Babine Grede. Zadovoljstvo mi je predstaviti moje današnje goste. To su gospodin Mato Petričević, predsjednik udruge Babogredski rog i gospodin... i gospodin Franjo Gregorović, predsjednik konjogojstvene udruge Babina Greda. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama i gledateljima. Evo, najavljujemo jednu zanimljivu manifestaciju u Babinoj Gredi. Dakle, nema sela nad Babine Grede od 10. do 12. 6. Točno. Nema sela nad Babine Grede u sklopu tog događaja, odnosno tog vikenda tog događaja. Mi imamo 5 nekakvih događanja. Od klasika, znači kuhanje i pečenje ribe, kuhanje čobanca, imamo manifestaciju Konji bijelci, imamo Bečar fest i imamo dane kulina sira i vina. Jedna od tih je gospodarska, to su znači prezentacija domaćih proizvoda, odnosno onoga od čega u principu mi živimo, i a ovo resto spada u kulturu. Uza sve to imat ćemo, ajde nazovimo to tako, omaž našoj pokojnoj slikarici Ani Verić. Priredili smo izložbu odabranog dijela slika, odnosno tematski smo podijelili u 3 teme, i to će biti u čitaonici na Ritiću, odnosno uz hipodrom će biti sva događanja koja su vezana, znači, za petak, subotu i nedjelju. Osim Bečar festa, on se nalazi na istom mjestu kao i svake godine. Kako biste vi opisali Babinu Gredu netkome ko će možda prvi puta doći tamo? Kako biste vi opisali vaše mjesto? Babina Greda vam je seoska metropola iz jednog jednostavnog razloga. Dugo, kroz povijest gledano, u Babinoj Gredi je bilo najviše stanovništva. Babina Greda vam je u svakoj generaciji dala jednog diplomanta prije 100 ili više godina. Uvijek smo imali svojih ljudi, nazovimo to tako, negdje daleko. Uvijek smo bili ispred ostalih iz jednog jednostavnog razloga. Babina Greda vam je kroz povijest bila barem 5 puta pilot projekat. Od kopanja vodotoka za vrijeme Marije Terezije do uvođenja, ne znam ja, katastra sad, odnosno digitalizacije karte, ujednačavanje katastra i gruntovnice. Znači, Babogreci su vam uvijek prvi. Tako smo i mi krenuli sa ovom manifestacijom Nema sela nad Babine Grede. To je dio bečarca ili dio slogana jednog bečarca. Kolo igra, a gospoda glede. Nama se to dopalo. Nadam se da će ostati, da će to preći u tradiciju, da ostane manifestacija pod tim imenom. Konjogojstvena udruga također sudjeluje u svemu. Konji su također veliki dio, pa možemo reći, svih mjesta nekako u Vukovarsko-srijemskoj županiji, pa tako i Babine Grede. Pa evo, 41 godina manifestacije Konji bijelci, isto značajne godine u županiji, a i širije od toga. Jel? Slavimo 80 godina konjogojstvene udruge ove godine, tako da i to puno godina i dugo traje.
Što ste ove godine pripremili? Evo, možemo pokazati i vaš sjajni plakat koji ste nam donijeli. Dakle, i na njemu se vide konji bijelci, kako to prekrasno izgleda. Dakle, što se ove godine priprema? Što će posjetitelji moći vidjeti? Pa evo, što se tiče samih konja bijelaca, znači u subotu 11.6. mi imamo sajam konja lipicanske pasmine koji počinje u 11 sati. I navečer poslije sajma i poslije kulinijade imamo revijalnu vožnju dvoprega. Znači jedno druženje više na nekoj prijateljskoj bazi nego na natjecateljskoj. Što se tiče same nedjelje, u nedjelju u 9 sati nam počinje povorka kroz selo. Povorka negdje oko 10 sati treba biti na hipodromu Ritić. Onda idu proglašavanje nagrade. Imamo između toga nastup Kuda iz Češke i Tamburaša iz Mađarske i dječji vrtić ima nastup iz Babine Grede, dječji vrtić Regoč. Jel? Imamo naše tradicionalne discipline, 5 disciplina, a nakon toga se proglašava sveukupni pobjednik i nakon toga imamo nastup gosta Čikoša iz Mađarske, a jedna onako atraktivna, recimo da će biti ta njegova točka. To je bilo nekad prije 15 godina, on već bio u Gredi, evo sad smo ga opet uspjeli dovesti. To je točka sa konjima, sve nekako u posljednje vrijeme sve više i više na razno raznim događanjima diljem naše županije možemo vidjeti, dakle, da konji sudjeluju u svim manifestacijama i ovo što ste spomenuli, sve više su neke posebne točke. Nedavno smo gledali na jednoj od manifestacija i ples s konjima. Dakle, sve više i više nekako prihvaćamo tu svoju tradiciju i vraćamo se u principu tradiciji. Pa mi koji smo ostali ovdje, mi se moramo vratiti tradiciji, jer tradicija je jednostavno dio sela i s tim moramo živjeti i trebamo živjeti tradiciju. Jel? A da bi mogli živjeti, tu su naravno OPG-ovci i naravno poljoprivrednici, oni koji sve to drže pod kontrolom. I za njih će naravno na ovoj manifestaciji biti mjesta što će se sve moći kušati, što će se sve moći, pa čime će se moći nazdraviti. U sklopu manifestacije imamo, znači, dane kulina, sira i vina. Zašto kulin, zašto sir, zašto vino? Kulin, sir i vino tradicionalno pripadaju Slavoniji i našem ovome području. Vrhunski, odnosno najbolji ili probrani proizvođači kulina koji su registrirani, oni imaju, znači, svoju kategoriju i oni su priča za sebe i njih mi u principu promoviramo. Promoviramo autohtonost našeg proizvoda. Imamo slavonski kulin i je zaštićen na osnovu dokumenta koji potječe iz Babine Grede. Želimo to promovirati. Uz taj kulin moramo ponuditi nešto još za pojesti, jer kulin je prežestoka hrana. Ponudimo domaći sir, najčešće je to kuhani ili svježi kuhani sir od kravljega mlijeka. Uz to pripada vino. Vino je tradicionalno. Piće bogova, što bi sam rekla. Molim? Piće bogova, pardon što vas prekla. Tako da, mala digresija. Tako da, osim bogova, popiće to i obični ljudi. Mi u ovom slučaju imamo goste iz Češke, odnosno to su općina Vacenovice i Babina Greda su se pobratimili, sklopili povelju prijateljstva. Oni nama, mi smo bili kod njih prije pandemije 2019. Oni će sad doći kod nas, oni će imati prezentaciju svoje gastronomske ponude, pa ćemo mi domaći moći usporediti da li su bolje delicije koje imamo mi u Slavoniji ili su bolje delicije koje oni, odnosno ono što oni jedu ili konzumiraju u svojoj domovini. Samim tim, ja se nadam da će ovaj događaj biti posjećen od mještana iz jednog jednostavnog razloga, jer smo popunili, znači, cijeli dan ima nekakvo događanje. Kako je to bilo protekle godine? Evo, malo da usporedimo. Pa mi smo krenuli 2014. godine sa odatle je došla ideja.
promocija kulina kao domaćeg proizvoda i nešto što bi mi trebali brendirati. Mislim da smo na dobrom putu iz jednog jednostavnog razloga, jer kulin nitko ne radi. To je znači od ljudi koji su obišli cijelu Europu, kulin se ne takvom obliku, takva prerađevina se ne radi nigdje. Znači, mi imamo neograničen potencijal. Cijela Evropska unija može biti kupac. Samo ga moramo ga dići na određeni nivo i moramo napraviti njemu da ima dobru cijenu. I to je u principu to i od tog se može živjeti. Što bi se reklo, dobro ga brendirati. Dobro ga brendirati, točno tako. Evo kažem, znači do sad smo imali, mi ne padamo na igru velikih brojki. Šta hoću reći? Znači mi ćemo imati, odnosno svake godine imamo do 50 uzoraka kulina. Komisija koja ocjenjuje njegovu kvalitetu, to su znači dva profesora sa Osječkog agronomskog fakulteta, koji su, jedan je tehnolog, jedan je uzgajivač, i imamo jednog proizvođača koji je dugo vremena se bavio proizvodnjom kulina. To su znači tri, nazovimo to tako, eminentna člana te naše ocjenjivačke komisije. Nitko ne intervenira u njihovo ono što su oni napisali, znači rezultati su točno ono što to je. Mi nastojimo nagraditi. Ako imamo sponzora, onda damo još nekakvu novčanu nagradu. Ako ne, onda to bude plaketa i jedan lijepi oval na kojem je napisano šta je bilo, gdje je bilo i kako je bilo. U svakom slučaju čeka nas dobra fešta u Babinoj Gredi. Tako je. Dolaskom u Babinu Gredu, osim što ćete dobro pojest, što nešto možete vidjeti, nešto možete naučiti, osim toga možete se i dobro zabaviti, jer će cijelo vrijeme, znači kroz manifestaciju će biti glazbena događanja. Sad znači imamo našeg Babogreca koji se uzdiže stepenicama prema zvijezdama. Gospodin Ivan Štivić će u petak imati koncert. U subotu će biti tamburaški sastav cijeli dan da poprati znači sva ta naša događanja, koja jesu onako tiho, laganice u pozadini. Ćemo imati znači glazbenu podlogu. U nedjelju imamo Bečar Fest i naravno zabavu koju su priredili gospoda iz konjogojstvene udruge. Isto tako, znači promocija nas, naših običaja, našeg načina života, i to je to. U svakom slučaju pozvaćemo naše gledatelje, dođite od 10. do 12. lipnja u Babinu Gredu, bit će veselo, vidimo se tamo i hvala vam lijepo na razgovor. Hvala i vama što ste nas pozvali. A mi nastavljamo dalje. Za Šokca, Slavonca, Srijemca, Baranjca, borbe protiv Turaka, podloga su do današnjih dana određenim narodnim običajima, igrama, pjesmama, legendama, dječjim brojalicama, što se generacijama prenosilo usmenom predajom. Jedan takav običaj opstao je u gradu Otoku, a naša ekipa, barem na kratko, bila je dio njega. Jedan od simbola velike starine grada Otoka svakako je običaj kraljičara, kraljica, duhovski ophod kroz selo iz prošlosti, koji se izvodi prvi i drugi dan duhova. Divojke bi uzele kapu ili šešir od momka ili brata, okitile bi ga koviljem, dukatima i plantikama. Na sebi bi imale najsvećanije ruvo, znači oplečak zlatom vere marame vezene, i umjesto skuta bi nosila plisiranu suknju, što je kobajage znak gospodstva. Djevojke, glavne sudionice običaja kraljičara, svečano odivene u narodno ruho sa šeširima na glavama i sabljama u rukama, uz pjesme i ritualni ples, išle bi kroz selo i pjevale napjeve upućene obiteljima koje obilaze. Pa se mislilo i prenosilo generacijama kako su na simbolički način tako nadmoćne istjerivale Turke iz ovih krajeva u vrijeme vojne krajine. Poslije mise bi išle kroz selo u kuće gdje su gospodin i gospoja ili brat i sestra ili dva brata ili dvije sestre. Kada bi došle u dvorište gdje su brat i sestra, pjevale bi ili bratu ili sestri, tako i kod gospodina i gospoje. Ovaj običaj na ponos i diku otočkog kraja obnovljen je prije točno 5 godina, a kako stvari stoje, nastavit će se i u budućnosti.
Ovo je peta naša ophodnja, osim što nismo dvije godine u vrijeme korone imali ophodnju. Ali evo, danas nas je dan poslužio, poslužilo nas je vrijeme i jako smo ponosni na naše otočke kraljice. A na otočke kraljice iz Kuda Josip Lovretić ponosan je i gradonačelnik Josip Šarić. Ipak, kraljice čuvaju tradiciju i običaj održavaju živim, poručuje. Zahvalan sam našem Kudu koji njeguje ovaj lijepi običaj, ovim lijepim djevojkama i curama koji su se danas obukli, sudjelovali na svetoj misi i uljepšali dan u otoku. Ovom prilikom gradonačelnik Šarić najavio je kako se nadaju pozitivnom odgovoru Ministarstva kulture oko zaštite običaja otočkih kraljica. Vrlo nam je važno to ovu godinu. Pokušavamo zaštititi ovaj običaj kao nematerijalnu baštinu u sklopu Ministarstva kulture. Nažalost, prije nekoliko godina smo tu priliku propustili i ja vjerujem da ćemo je sada ispraviti. Bilo kako bilo, ovaj otočki običaj uz pjesmu i ples sa sabljama povezan je s pomičnim blagdanom duhova. Zbog svoje atraktivnosti običaj danas privlači ne samo vjerne čuvatelje i ljubitelje tradicije, već i običan puk koji je i ove godine uživao kako u izvedbi otočkih kraljica, tako i u kraljevskoj družbi. Selimo se u općinu Njemci. Ukoliko ste uspjeli pročitati, zadovoljstvo mi je predstaviti moje dvije današnje gošće. To su Rozalija Jurković, ona je pročelnica upravnog odjela za financijski razvoj i gospodarstvo općine Njemci. I Antonela Klisović, ona je asistentica na projektu Pak ono, o kojem ćemo danas razgovarati između ostalog. Dobar dan i dobro mi došle. Dobar dan i vama. Evo, za početak, dakle, općina Njemci poznata je po tome da dosta lijepe iznose povlači iz europskih fondova. Što je za pohval? Pa da, evo, općina Njemci, nekako ako gledamo proteklo razdoblje od 4 godine, povukla oko nekakvih 48 milijuna kuna na svoje područje, što je zasigurno značajan iznos. Evo, prema podacima konsolidiranih izvještaja i proračuna iz 2019. godine, općina Njemci je zapravo bila vodeća u svojoj županiji, 9. u Hrvatskoj po povlačenju sredstava iz EU projekata, tako da zasigurno je to pravac kojim se evo i ponosimo, ali nastavljamo raditi. Brojni su tu projekti, dakle, evo, možda da spomenemo neke od njih. Pa evo, nekako jedan od najznačajnijih projekata je zapravo svakako Centar za potporu poduzetnicima, gdje smo opremili prostor i dvoranu za nove mlade, ali i postojeći poduzetnike, što znači, evo, ukratko samo da vam kažem da tipa za 20 kuna mjesečno možete dobiti svoj ured i započeti posao. Zasigurno nam je vjetar u leđa i dao novo izgrađeni isto vrtić koji trenutno broji 121 dijete, također 100% financiran preko EU sredstava. Preko EU projekata povukli smo mnoštvo sredstava i za manje infrastrukture tipa poučne staze, ceste. Zasigurno tu je evo i projekt Zaželi kroz dvije faze koji nam je evo svima nekako srcu najmiliji i najdraži. Kada govorimo o stanovništvu na području općine Njemci, kakva je trenutno situacija? Evo, i s načelnikom Tovarnika smo razgovarali o tome. Nažalost, Slavonija je prošla kako je prošla na popisu stanovništva, no nadamo se da će to se u budućnosti popraviti. Kakva je situacija u općini Njemci? Pa, brojke pokazuju što pokazuju, naravno nigdje nije dobro, međutim ja bi onako pozitivno gledala. Mi imamo, kažem, novootvoreni vrtić koji je pun djece i sad smo već tek je otvoren, a prekapacitirani smo. Također razmišljamo sad nekakvim, imamo nove ideje što i kako, tako da vjerujem da je to nekakav novi pravac i novi smjer. Činimo naše mjesto i našu općinu cijelu sa svim ovim mjerama, postupcima, aktivnostima, sigurno kvalitetnim mjestom za život i evo vjerujem da će ljudi to prepoznati, vidjeti, ostati, ali i doći. Kada govorimo o Europskoj uniji, europskim projektima i fondovima, danas ćemo razgovarati o jednom zanimljivom projektu. Evo, za početak možda da kažemo kako je on financiran. Ovako, projekt PAKON sufinancira se iz drugog poziva programa Interreg IPA CBC Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora od 2014. do 2020. godine. Riječ je zapravo o prekogranične suradnje između tri države, znači Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore.
Sama provedba projekta započela je 15. listopada 2020. godine i to potpisom ugovora između općine Njemci i Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Veliki iznos je povučen, ako se ne varam, preko 14 milijuna kuna. Tako je. Znači, započela je provedba projekta 15. listopada 2020. i sam projekt traje do 14. listopada ove tekuće 2022. godine. Kada govorimo o ukupnoj vrijednosti od tih preko 14 milijuna kuna, zapravo je to riječ o budžetu za svih pet partnera, a kada se radi o općini Njemci, onda je riječ o više od 6 milijuna kuna. Općina Njemci je na ovom projektu vodeći partner. Uz općinu Njemci tu su grad Tuzla i Udruženje za razvoj NERD-a iz Bosne i Hercegovine, te Centar za zaštitu i proučavanje ptica, javno preduzeće za nacionalne parkove Crne Gore iz Crne Gore. Dakle, to je jedan od onih lijepih prekograničnih, međugraničnih projekata. Što je on donio općini Njemci? Dakle, nedavno smo snimili i prilog za našu televiziju. Prošli smo kroz općinu Njemce, prošli smo pet točaka nove biciklističke staze. Dakle, on je donio puno toga lijepoga. Zasigurno je, osim onog infrastrukturnog što ćemo vidjeti u konačnici po razvijenijem cikloturizmu na ovoj turističkoj ponudi i izgrađenom u konačnici mostu kod nas, zapravo u suradnji sa našim partnerima održane su i edukacije u Podgorici i u Tuzli, gdje je zapravo cilj educirati 150 ljudi za novu turističku ponudu iz područja, evo, teme su sve iz područja turizma i svakako na svim tim posjetama, razmjenama, ono najvrijednije je zapravo ta razmjena iskustva, ali i nastavak i rađanje nekakvih novih priča i nove suradnje. Što se događalo na tim edukacijama, rad u turizmu, ovako lijepo zvuči, zanimljivo zvuči, ja vjerujem da bi mnogi željeli to raditi. Dakle, o čemu se tu radilo? Evo, možda malo da objasnimo kako je tekla edukacija. Može. Znači, općina Njemci je provela dvije edukacije. Prvo je provela u rujnu prošle godine, bilo je tema brendiranje u turizmu. I to je bila edukacija koja je zapravo povezala sve tri države. Znači, bilo je 30 polaznika, znači 10 iz svake države, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Tako da smo na taj način, osim te prekogranične suradnje, povezali znači ne samo nas kao partnere, nego i ostale sudionike svih tih edukacija. A drugu edukaciju koju smo proveli u općini Njemci je menadžment turističke destinacije. To je jedna veća edukacija koja se nažalost morala održati putem online zato što smo imali problem sa COVID-19 koji je u to vrijeme bio aktualan. I evo nekako, iako je moralo se održati online putem, ipak smo uspješno to proveli. Na toj edukaciji je sudjelovalo preko 20 polaznika i to ne samo iz općine Njemci nego iz cijele Hrvatske. Isto tako i naši partneri iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore su također održali po dvije edukacije. Kao što je Rozalija spomenula, održane su dvije edukacije, jedna u Bosni i Hercegovini gdje smo također mi poveli 10 polaznika iz Hrvatske i jedna u Crnoj Gori gdje je također išlo 10 polaznika iz Hrvatske. Evo, naši gledatelji imaju prilike vidjeti na svojim televizorima, dakle na svojim ekranima imaju prilike vidjeti kako to izgleda u općini Njemci. Evo, možda da nam objasnite malo o čemu se tu radi. 6 milijuna kuna, ukoliko se ne varam, od ovog projekta otišlo u općinu Njemci, što je iznimno dobro i možemo vidjeti i neke od rezultata. Evo ovako, općina Njemci zapravo ovim projektom nadopunjuje svoju turističku ponudu. Kao što je Rozalija spomenula, možda na početku mi smo izgradili centar za promatranje ptica. I evo taj naš centar za promatranje ptica, odnosno izletište Sopotac, je zapravo već jedna turistička ponuda koju mi ovim projektom pakom samo nadopunjujemo. Kao što ste spomenuli na početku emisije, znači mi imamo biciklističku rutu koja se naziva Šumama Srijema. Duga je preko 44 km. Kroz tu biciklističku rutu nekako smo ograničili se na pet bitnih točaka i mogli ste sad vidjeti na televiziji znači svu tu opremu koju smo postavili na svih pet biciklističkih točaka. Riječ je zapravo o klamericama, o spiralama za odlaganje bicikala. Isto tako će uskoro biti postavljene i klupe, koševi, zatim mape sa biciklističkom rutom. Kada govorimo o pet točaka, zapravo polaznična točka nam je centar u Njemcima, odnosno park, u blizini kojeg se nalazi naš 3D znak I love Njemci. Osim što to imamo u Njemcima, imamo to i u Tuzli na Skadarskom jezeru. I onda krećemo ulicom Braća Radića prema Donjem Novom selu. Na kraju Donjeg Novog sela se nalazi naša druga točka. Riječ je o štali Horis koja je izgrađena kroz jedan drugi prekogranični projekt sa Srbijom.
I evo nekako smo kroz ovaj projekt, osim što smo povezali turističku ponudu, povezali smo i razne projekte koje je općina Nijemci provela. Zatim se nastavlja put prema izletištu Sopotac, koji je zapravo glavna točka. I na njemu smo gradili solarnu punionicu električnih bicikala. Ona je tamo već postavljena, a uskoro ide izgradnja drvenog spremišta za bicikle. I naravno da ako imamo spremište, imat ćemo i bicikle. Uskoro će ići nabava bicikala. Isto tako i naši partneri će nabaviti bicikle u sklopu ovog projekta. Imamo jednu drvenu kućicu koja će se pretvoriti u multimedijalnu dvoranu gdje ćemo imati touch screenove, VR naočale i svi posjetitelji će zapravo moći vidjeti svu turističku ponudu općine Nijemci, znači u toj multimedijalnoj kućici. U blizini našeg izletišta Sopotac zapravo gradi se naša najveća infrastruktura, a riječ je o lučnom biciklističko-pješačkom mostu. I onda mi nastavljamo našu biciklističku rutu preko mosta koji će povezati izletište Sopotac sa šumom Spačva i idemo do naselja Podgrađan. Tamo je naša četvrta točka, zove se Staro groblje. Sam naziv kaže Staro je groblje. I tu ćemo se malo odmoriti i zatim predahnuti u hladu. Tako je, nastavljamo onda dalje prema naselju Lipovac, gdje se nalazi naše svetište Gospe Lučičke. Riječ je zapravo o spomeniku kulture visoke vrijednosti nulte kategorije i evo osim tih prirodnih ljepota mi smo uvrstili i kulturnu vrijednost pa smo odlučili da to bude naša peta točka. Na tom svetištu odnosno nalazi se crkvica koja je izgrađena negdje između 11. i 12. stoljeća i okružuje rukavac rijeke Spačve koji se zove Luka. I tamo, evo, osim svih ovih navedenih, znači klupa, sprava za odlaganje bicikala, nalazi se i servisna stanica za bicikle. Tako da, evo, svi posjetitelji, ukoliko im se dogodi nekakav kvar na biciklu, mogu ga i popraviti. To je dobro znati. Tako je. Dakle, kada si u prirodi, moraš biti na sve spreman. To ovo sve o čemu smo čuli, dakle, o čemu je Antonija govorila, to je sve iznimno važno za općinu Nijemci, za sve one koji će doći tamo i uživati u ljepotama vaše općine. Spomenuli smo znak I love Nijemci koji se nalazi kraj mosta, u sred Nijemaca, dakle tu je polazišna točka u prekrasnom parku u centru Nijemaca, iznimno lijepa turistička atrakcija. Pa da, evo, mi bi voljeli zaista svim našim posjetiteljima i poručiti da evo dođu općinu Nijemce, da vide što mi to tamo nudimo. Sve koji vole odmor, mir, ptice, konje koje žele uživati u zlatnom Srijemu, koji vole bicikle, da dođu, da to osjete, da sve što mi sad pokušavamo dočarati riječima zapravo da dožive. Svakako da dođu, ali moramo naravno spomenuti još i partnere, jer je to prekogranična suradnja. U razgovoru prije emisije i dok smo radili prilog, spomenuli ste mi da je bila iznimno lijepa suradnja i oni su nešto slično radili u svom kraju. Tako je. Znači, suradnja je zapravo izvrsna. Unatoč svoje ove pandemije sa COVID-19 i svim epidemiološkim mjerama, nismo bili baš u mogućnosti se uživo susretati, ali evo, zbilja smo nekako održali jako dobru suradnju i projekt evo teče stvarno glatko. Oni zapravo u Bosni i Hercegovini imaju rekonstrukciju park kuća i Linčica, postavljaju 16 mikropiknik lokacija, izradili su 3D znak, imaju još nekakvih manjih infrastrukturnih zahvata, a u Crnoj Gori se radi o obnovi infocentra na Virpazaru i Vranjini. Njima je glavno odredište zapravo Skadarsko jezero i oni će na tom Skadarskom jezeru nabaviti i solarni brod. Tako da evo, to su neke njihove najbitnije stavke. Dakle, još divnih mjesta za putovati, a naravno opet ću vam pozvati da dođete u općinu Nijemce i provjerite sve ovo o čemu smo vam pričali. Evo, ja osobno sam prošla tim putem i uistinu je prekrasno. Uistinu se imamo čime podičiti u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a također i općina Nijemci. I želim vam puno uspjeha u radu i dođite hvala mi opet sa ovako lijepim projektima. Možda, hvala vam na pozivu. A mi smo, poštovani gledatelji, došli do kraja još jednog dnevnog divana. Hvala vam lijepa što ste i ovaj dio popodneva poklonili upravo nama. Ostanite uz program Plave Vinkovačke. Želim vam ugodan ostatak dana.